stalno juri ko zmaj. I na stazi ostaju iza njega svi. Hajde, Rory, najbrži si! Rory, auto taj! Rory, the number one star! Stiže za cilj prije od svih. Gledaj, Rory, evo i ostali! Hajde! Rory, auto taj! Rory, the number one star! I danas je bio krasan dan na autodromu Srebrna dolina. Rory i Mimi su se zabavljali jureći okolo po stazi. Hajde, Mimi! Možeš ti brže od toga! Evo, stižem, Rory. O, je li to super skateboard ili je to super... O ne, evo ih opet! Ti šašavi glasni trkači auti me izluđuju! Pokazat ću im ja kad napravim svoj trkači auto. Onda ću ti pokazati tko je broj 1, Rory! Hej, majstore Niko, jesi li već stavio onaj novi turbopunjač u aute? Max je skoro gotov, gazda karburati, a Rory i Mimi će doći ovamo svaki čas na ugradnju. Dobro, idem naći Mašu da se uvjerim da je staza spremna za testnu vožnju. Što je to turbo punjač, majstore Niko? Novi dodatak, Max. S njim ćeš ići još brže. Brzo? Brže nego što sad jurim. Fantastiko! O, jutro, Maša. Je li staza spremna za testiranje novih turbopunjača? Uskoro, gazda karburati. Ali ako će Rory i ostali juriti super brzo, mislim da bi trebali staviti još upozoravajućih čunjeva da ih usporimo prije zavoja. Okidoki, prepuštam to tebi. Čekaj, njušim. Zeca! Ha, mama mia! Tom zecu je bolje da ne stvara probleme tijekom testne vožnje. Ne brinite, gazda karburati, ma neće. I bolje mu je. Okej, sad ide malo odmoriti noge. I kako ti ono kažeš, malo zadrijemati. Bok! O, bolje da upozorim Munju da se drži podalje. Za svaki slučaj. Ja ću to obaviti, Maša. O, hvala ti, Krtek. A ja ću dotle postaviti čunjeve. O da, to je to. Uvijek tražim odvijač ili alat svoj, a guma sam promijenio, ne znam im ni broj, mehaničar sam ja. Bilo je super! Evo nas, majstore Niko! Baš na vrijeme, gazda karburati će biti nervozan ako testiranje ne započne na vrijeme. Kakvo testiranje? Testiranje novih turbopunjača. Idemo, moramo ih staviti. Wow, gdje sam? Munjo, jesi li tu? Tu si, Munjo. Slušaj me, Maša je rekla da se jutros držiš podalje kako ne bi slučajno upropastio testnu vožnju. A? Kakva je to testna vožnja? Gazda karburati želi vidjeti koliko brzo mogu voziti Rory, Max i Mimi sa novim turbopunjačima. Što? Ali ta testna vožnja će uzdrmati moju jaspinu još više nego inače. Ja samo prenosim poruku. Doviđenja. Pa svih mi mrkvica, moram to zaustaviti. Ovi čunjevi će upozoriti aute da uspore prije zavoja. O, kad Munja dođe, stvar dobro prođe. Ti čunjevi su mi dali ideju. Taj zavoj je gotov. Dobro. Idemo sada dalje do sljedećeg. Vrijeme je za uređivanje čunjeva. Da moja jazbina bude sigurna. Wow! Slušajte moj motor!
Uskoro spremni za početak? O da, uskoro jesmo, Maša draga. Samo gledaj. Dobro, svi na startne pozicije. Idemo. Samo malo, majstore. Samo želim brzi probni krug. Evo, jurim! Rory, ako si uporan, uspjećeš, sinko. Čuješ li me? Puno bolje! Sad, kad Rory i prijatelji budu slijedili čunjeve, čekat će ih malo iznenađenje. Brzo, moram zbrisat! Ti čunjevi ne izgledaju kako treba, čak i meni. Wow! Gledaj kako jurim! Kako sam tek sad brz! Što nije u redu, Krte? Netko je krivo postavio čunjeve, Rory. Tako će svi auti završiti na blatnoj stazi prema farmi. O, ne! Bolje da upozorim ostale. Hvala ti, Krte! Zašto još nije počela testna vožnja? Želim vidjeti kako rade turbopunjači. I gdje je sad Rory? Što? Rory dolazi stazom ovamo, krivim smjerom. Što on to radi? Gdje mi je prekidač? Rory, sad imaš turbo punjač, sjećaš se? Uspori! Pazite vi dolje! Pazite! Rory! To će sigurno boljeti. Već osjećam. A sad, kao što vidite, gubim strpljenje. Maša, neka počne testa vožnja. Pazite na startni semafor. 1, 2, 3, 4, 5. Kreni! Rory, kakva je to igra? Upozoravajući čunjevi su postavljeni krivo. Bugs i Mimi će izletiti sa staze. Što? Čunjevi su bili dobro postavljeni. Pa jedino ako ih netko nakon mene nije premjestio. Munja! Rekao sam ti da taj zec bude podalje od staze za utorku. Sad nema veze. Moramo stići Maxa i Mimi. Biće u velikoj nevolji ako zapnu u blatu s tim turbopunjačima. O ne. Pluger, gdje je Pluger? Pluger, dođi ovamo. Ti kreni za Maxom i Mimi. Hajde nagazi, požuri, avanti. Nema mjesta panici. Pluger je na stanici. Da, kako god, samo se pokreni. U pomoć! Uništen sam! Pomoć! Ulala! Sekablu! Što se dogodilo? Mamma mia! Ha! Moj plan je uspio! Sad me više neće gnjaviti cijeli dan! Pogledajte na što ličite vas dvoje. Treba će mi 100 godina dok vas dovedem u red. I dok maknem svo to blato. Pogledaj to. Max! Moj babino! Što ti je taj zec napravio? Čekaj samo da ga se ja dočepam! Munjo! Što imaš reći za svoju obranu? Žao mi je, društvo. Samo sam htio malo mira i tišine. Uspio si prekinuti naše testiranje turbopunjača. Ne, nije, majstore Niko. Slušaj! Ne, opet Rory! Svih mi mrkvica! Svi su se smijali i smijali. Rory je naučio, ako s nekim zbijaš šale, to ti se može brzo vratiti.